Evo, krunuću luda utakmica na predgrađu od 0-1, 2-1, promašen penal, pa dva gola tvoja. Pa mi od početka prvenstva igramo zanimljive utakmice i jedva smo čekali, znači, da igramo na svom terenu gdje smo domaćini, gdje se osjećamo kao svoj na svome. Ja bi prvo čestitao mojoj ekipi na današnjoj pobjedi. Prošlu utakmicu smo dobili jednog igrača, danas smo dobili još dva igrača. Znači, to je naš najveći uspjeh. Danas smo imali tri igrača, prvo je postaje 2001. godište. To su kadeti i ja nemam nikakve zamjerke, ponosan sam na njih i svaka im čast. Uspjeli su da danas se nose sa ekipom i sa rezultatom gdje se borimo za ulazak u Ligu 6 i još jednom sve čestitke. Kod rezultata 0-1 u 50. minutu promašio si penal. Šta si tad pomislio? A tad sam pomislio da moram ispraviti to. I dva gola si stigla. Pa eto, tako je trebalo da bude, izgleda. Sretno dalje. Hvala.